projekat kanalizacije i vodovoda u naseljima, projektiranje kanalizacije, pardon, i vodovoda u naseljima gdje još nedostaje. Izgradnja puteva u vrijednosti od 500.000 eura uskoro počinju radovi. Potpisani ugovori za izgradnju i obnovu nogometnog igrališta u vrijednosti 80.000 eura. U suradnji sa županijom obnovili smo 3 školska igrališta u vrijednosti od 1.800.000 kuna. Zajedno u suradnji sa županijom uveli javni prijevoz za građane u svim naseljima i po cijeloj županiji, gdje općina Gvozd sufinansira 250.000 kuna. Općina Gvozd ove godine sufinansira i pojačanu zdravstvenu zaštitu gdje izdvajamo godišnje 100.000 kuna. Zajedno sa županijom obnovili smo i asfaltirali županijske ceste u vrijednosti od 150.000 eura. Naša budućnost su djeca. Zbog toga se i općina Gvozd protekle godine posebno angažirala kako bi dječje osmijehe zabilježili na izložbama djeca oko nas, kako bi njihovo zdravlje bilo bolje trenirajući na novim sportskim igralištima, kako bismo omogućili djeci Vrginmosta i okoline gostovanja na raznim folklornim i umjetničkim manifestacijama.